Proceduralne nejasnoće i neozbiljnost obilježili su zasjedanje zastupničkog doma Parlamenta Federacije. Nakon što su zastupnici obavješteni da 10. juče drugi put prekinuta sjednica zbog zakona o igrama na sreću odlaže se ponovo, a da počinje naredna sjednica, opozicija je zatražila da se i u dnevni red nove sjednice uvrsti baš zakon o igrama na sreću. S obzirom na to da zahtjev opozicije nije prošao, zastupnici BPS-a napustili su zasjedanje. Zakon o igrama na sreću gotovo je posvađao koalicione partnera SDA i HDZ BiH, te mjesec ispo zastupnički dom držao u blokadi. Nakon 3 sata kašnjenja obznanjeno je da 10. sjednica zastupničkog doma neće biti nastavljena jer se većina nije mogla usaglasiti o zaključku da vlada u roku od 30 dana napravi izmjene zakona o igrama na sreću. Pri početku sjednice ni zastupnicima nije bilo jasno da li prisustvuju nastavku 10. ili početku 11. sjednice. Budući da je na dnevni red 11. uvrštena jedna tačka sa 10. sjednice, zakon o PIU-MIU, opozicija je zatražila da se na dnevni red uvrsti još jedna tačka sa prethodne sjednice i to baš zakon o igrama na sreću, što je izazvalo protivljenje vladajućih stranaka. Nakon pauza, ubjeđivanja i konsultacija, prijedlog SDP-a nije dobio podršku. Mislim da je ovo možda igra HDZ-a i SDA kao evo mi smo u ljubavi poslije izbora, a pred izbore napravit ćemo određeni problem. Procjene govore da bi se dodatnim oporezivanjem igara na sreću u federalni budžet na godišnjem nivou upumpalo blizu 200 miliona maraka, što bi, na primjer, moglo riješiti deficit u zavodu PIO-MIU.